Uvažene dame i gospodo, ovo je uređaj neki HF335C za mjerenje frekvencija. Funkcionira od 800 MHz do 2700 MHz. To su u suštini mobilne mreže svih vrsta. Osim 5G, to su još više frekvencije. Ono što nas je zanimalo, ovo je Noin krevet, koliko je zračenje u njegovom krevetu. Mi ćemo sad upaliti ovo tu, on na startu ide od 1000, spušta se na niže i sad ćemo vidjeti koliko je zračenje. Vidite ovdje tu, držimo evo 12-13 otprilike, dosta mikrovata po metru kvadratnom. Međutim, ono što nas zanima, iznad nas je prije bio router i taj router je dosta zračio, bilo je čak išlo oko 100-200, sad ide na samo na 20, 15 i tako dalje. A u čemu je trik? Trik je u tome da ovu antenu, znači odašiljač, to jest receiver, morate usmjeriti ka izvoru zračenja. Međutim, kada pogledamo kod susjeda, znači susjed nam živi tamo preko puta kroz prozor, možemo ih i vidjeti, te susjede. Eto, ako kojim slučajem usmjerimo antenu prema njima, vidimo da je znači zračenje puno veće. Znači, evo da vidite, znači zračenje 120, 130, 140 cijelo vrijeme. Znači, to zračenje, evo vidite, to zračenje manje više konstantno. Uglavnom, 100 mikrovata i malo više u prosjeku od susjeda Noa ima stalno zračenje. Sad što sam ja napravio? Evo, možete slobodno snimiti ovo tu. I sad gledajte kako spuštamo ovo tu. Odjedan put zračenje pada. I tu gdje njemu glava pada na 15. Možete slobodno zoom outa da se vidi ovak. Znači, pardon, kako ćemo dizat? Kako ćemo dići? U jednom trenutku odmah raste. Pratite što se događa. Međutim, kada spustimo, odjedanput zračenje jako pade. Vjerojatno vas zanima zašto zračenje ovdje pada barem 3-4 puta. Znači sad je 15, 19, 14, 16, 21, 22, 27... Evo ga, a prije je bilo 90, 100, 120. I evo sad kad usmjerimo, evo, opet je, pardon, evo ga, pogledajte sad. Znači iz ovog kuta usmjerili smo prema izvoru zračenja. Evo ga, ovdje tu možete vidjeti kako je to jako. Uglavnom, zašto je zračenje duplo, odnosno troduplo manje kada spustimo ovaj uređaj za mjerenje zračenja? Odgovor je vrlo banalne naravi i smiješne, iznenadit ćete se. Radi se o aluminijskoj foliji koju smo stavili ovdje iza. Aluminijska folija vam je zapravo izolator tog elektromagnetnog zračenja i jednostavno smo stavili, znači, iza njegove glave smo stavili najobičniju aluminijsku foliju i na taj način smo smanjili zračenje nad njegovom glavom od strane, znači, izvora zračenja za 3 puta minimalno. Vrlo jednostavna stvar. Inače, ova doza zračenja od 100 mikrovata uopće, po mome sudu, nije bezazlena, zato jer je ona kontinuirana. Radi se o dječjoj glavi i jednostavno sam smatrao da ako postoji jednostavan način da smanjimo to zračenje, idemo ga napraviti. Evo, najobičnijom aluminijskom folijom je to napravljeno.